О, как? О, супер. Štovani gledatelji. I evo u ovom 26. memorijalnom turniru gdje čuvamo spomen na sjajnog igrača koji može biti uzor onima koji će i danas izdržati na teren i brojnima drugima koji će u budućnosti baviti se nogometom, a da ne duljim, želim samo završiti sa riječima neka utrka počne, kao što bi rekli naši Sinjani. Josip Tomašević, 13 Edi Baša, 16 Luka Maurer, 19 Majko Dobro, 25 Filip Uremović, 26 Ivan Grgić. Službeni predstavnik Petra, 17 Omer Hodorović i 21 Jasmin Mešanović Rezerve, 1 Nikola Vasilj, 2 Zvonimir Hvala. Thank you.
Thank you.
dobili smo prvo finalistu 26. međunarodnog memorijala Andrija Janković, to je ekipa Hrvatski sportski klub Zrinski, koji je pobjedio Hrvatski nogometni klub Cibalu 2-1, strijelci za Zrinski. Ognjen Todorović, Jasmin Krišanović za Hrvatski nogometni klub Cibalu, Josip Tomašić.